Može. Ajde. Policijski istražitelj uprave policije MUP-a Tuzlanskog kantona koji je jučer lišen slobode, Edin Halilović, i koji je osumnjičen za krivično djelo zloupotreba položaja ovlaštenja, je danas predat u nadležnost ovog tužilaštva. On je osumnjičen da je sredinom maja 2026. godine, obavljajući svoje službene dužnosti policijskog inspektora u sektoru kriminalističke policije MUP-a Tuzlanskog kantona, svjestan svoje obaveze čuvanja službenih i poverljivih podataka do koji dolazi u obavljanju svoje službe, jednoj osobi upravo prenio službene podatke, službene informacije do koje je došao obavljajući svoje službene dužnosti inspektora u sektoru kriminalističke policije MUP-a Tuzlanskog kantona. Po našem nalogu tužilaštva, postupajući tužioca i uz naredbu općinskog suda u Tuzli, jučer su obavljeni pretresi na nekoliko lokacija, u stanu kojeg on koristi u Tuzli, u kancelariji upravi policije MUP-a Tuzlanskog kantona, pretres njegovog automobila, pronađeni su određeni predmeti za koje se sumnja ili da potiču iz izvršenja krivičnog djela ili da su korišteni prilikom izvršenja ovog krivičnog djela. Nakon obavljenih pretresa on je lišen slobode. Danas će biti donesena naredba o provođenju istrage za krivično djelo zloupotreba položaja ovlaštenja. On će biti ispitan u prostorijama tužilaštva na ove okolnosti i nakon toga će postupajući tužilac odlučiti koje će dalje mjere i radnje poduzeti prema osumnjičenoj osobi. Najvjerovatnije će biti stavljen prijedlog za određivanje pritvora, ali ja ne bih za sada prejudiciram te stvari, da pustimo da tužioci prije svega donesu naredbu o provođenju istrage, nakon toga ispitaju osumnjičenog, analiziraju sve pribavljene dokaze, nakon toga donesu odluku u odnosu na ovu osumnjičenu osobu. Dakle, radi se o predmetu koji je u ranoj fazi istražnih radnji i istražne radnje će se nastaviti u narednom periodu. Da li je